Lijepo vas pozdravljam i hvala što ste se okupili u ovako velikom broju. Kada smo dogovarali i podijelili odgovornosti ko će o čemu govoriti, meni je rečeno da uvedem u hrvatski kontekst, ali Hrvatsku ne možemo staviti izvan šire konteksta. U Poljskoj se događa drama. To je prava drama. Ništa nije bilo sporno dok aktualna vladajuća stranka Pravo i pravda nije dirnula u sudstvo. Dakle, u suce. Niko ne pita ko su ti suci. Niko ne pita koja je njihova prošlost. Niko ne pita koje su njihove biografije. Ali uglavnom Europska unija će otrpjeti takozvanu neslobodu medija, takozvano gušenje demokracije, ali neće trpjeti da se dirne u sudski sustav. Što želim reći? Ovdje se radi o referendumskoj inicijativi koja želi promijeniti izborni zakon. Svugdje vlast, počeo sam od Poljske, ne želi referendume. Nijedna vlast ne želi izravnu demokraciju, ona želi zastupničku demokraciju koja je mjesto za političku trgovinu. Dakle, hrvatski David Copperfield zove se Milan Bandić. Bandićevih 13, Bandićevih 15, ako ovo potraje, bit će Bandićevih 44. Ja osobno nisam romantičar tipa slavofila ruskih, da ću reći da je narod neka pokretačka sila, da je narod Bog. Za katolika to bi bilo heretično. Navest ću primjer Sjedinjenih Američkih Država, Kalifornije. Mi govorimo ovdje o referendumu, o promjeni izbornog zakona, a ne govorimo o sucima, upravi i Lovri Kuščeviću. Idemo vidjeti što je problem Poljske, što je problem Hrvatske na problemu Sjedinjenih Američkih Država. Prvo, 94. godina. Kalifornija. Kalifornija nije neka država tipa Lesota, da ne vrijeđam nikoga. Bio je referendum o tome, pitali su ljude u Kaliforniji, dakle, gdje ljevica dobiva. Pitali su ljude na jednom referendumu 94. godine smiju li ilegalni imigranti primati socijalnu pomoć i organiziran je referendum. Što je rekao narod na referendumu? Pa ne može, ilegalan je. Ne može. Drugi referendum u Kaliforniji, zanimljivo, bio je isti onaj koji je organizirala udruga, a to je da je brak zajednica muškarca i žene. Te informacije kod nas nema. To je 2008. godina. Što je odlučila Kalifornija 2008. Narod je odlučio da je brak zajednica muškarca i žene. Jesu li ove odluke naroda u Kaliforniji referendumske, dakle izravna ili ti direktna demokracija, prošle? Pa nisu. Srušeni su na višim sudskim instancama koje postavlja politika. Referendum sam po sebi ne može ništa. Ni u Sjedinjenim Američkim Državama uvijek postoji neki sudac. Uvijek postoji. Svaka zemlja ima svoju sinkopu, svaka zemlja ima svoje sudstvo koje je neovisno. Mit o trodiobi vlasti, kada je moć u pitanju, je doista mit. Kada pipnete u temeljne pretpostavke, ono što neki ih zovu teoretičari zavjere, zovu novi svjetski poredak koji je u rukama oligarhija, kada pipnete u neke temelje, to je miješanje rasa, imigranti, nasilno, protuzakonito, ljudi se uvijek miješali, družili, putovali. Kada dirnete u novi erotski poredak, kako je to u novoj knjizi nazvao Diego Fusaro, talijanski filozof, može narod glasovati što hoće. Od toga nema ništa. Pritisak na Poljsku jest upravo pritisak zbog toga što je dirnula u srž, to su suci, to su sudovi. Privid demokracije sastoji se u tome da narod može glasati bilo putem izravne demokracije, onda imate suce koje je neko postavio, bilo da su kao u Americi išli na izbore, kako idu u nekim saveznim državama suci, ali te izbore i njihov mandat je neko plaćao. To se onda slomi. Ili da se radi
osim ove direktne kao referendum predstavničkoj demokraciji, a onda imate ovo što imate ovdje. To je jedna vrlo zanimljiva situacija gdje naš Osječanin Ivan Vrdoljak ili ti Plin Efendija, energija pura, čovjek koji kaže da odrasla na Feral Tribunu, sve što je suprotno, sad silazim na Hrvatsku, sve što je suprotno od HDZ-a, 3 dana prije kaže neću s HDZ-om, sada da ga vidite i moju ministricu resornu, Fercera znate kako, Milanka Opačić, iz uvjerenja Bandiću. To su vam ljudi dubokih moralnih uvjerenja, prepoznali se u Milanu Bandiću, svi. Pa ovaj se prepoznao u Plenkoviću, Plenković u njemu, to vam je čisto registrirano partnerstvo. Kada govorimo o demokraciji svugdje, veliki teoretičari demokracije, prije svega mislim na Wilfreda Pareta, neću intelektualizirati, ne bojte se, mislim na Kristofera Laša i njegovo djelo Pobunu elita, mislim na Mikelsa i ostale, rekli su daj više pustimo to ljevica i desnica, ti su koncepti preživljeni. Povijest je groblja aristokracije, kruženje elita po vertikalnom principu elite narod, a ne horizontalnom principu lijevi desni. Plenković vam nema zadnjeg uvjerenja. Plenković da dođu Kinezi, on bi operirao oči ovako. O Vrdoljakovim uvjerenjima nemam šta govoriti, znate da mu je u izbornom stožeru Vrkićevo bio Damir Handanović, znakovitog liberalnog naslova Prcko, koji je pravomoćno presuđen, ono što je u politici popularno, za međunarodnu prostituciju na 6 mjeseci. To je čovjek s kojim se druži. Danas liju suze nad Matom Radeljić. Pa ja ga vidio sa pripadnicima čepinskih mališana kako pije kavu. Znate šta su čepinski mališani? Isto što i trešnjevački. Ali kada gledamo sve što se događa, Poljska, Amerika, narod, elite, pozivam se na Pareta, dakle to je oligarhije, to nisu elite. Ja mislim da je ružno nazvati te ljude elitama, to je nomenklatura. To bi bio točniji izraz. Nomenklatura. Dakle, od Poljske, preko Sjedinjenih Američkih Država do Hrvatske, vidimo jednu te istu stvar. Imamo gore nomenklature, imamo narod koji se diže, imamo inicijativu izbora, ali je zanimljivo da su SDP i HDZ i u prvoj inicijativi birajmo zastupnike imenom i prezimenom, tada je bio Arsen Bauk kružio Europom, ministar, sad je Lovro Kuščević. Ja mislim, to je ono, razumiješ, je li to lički medžed ili ne znam koji drugi medžed, ali to vam je sve isto, tu su suglasni. Kad god se radi, dakle sad imamo Kuščevića, imate isti stav. Kad god se radi o dizanju odozdol prema gore, kako kaže Pareto, o smjeni elita, vi vidite da u Hrvatskoj zapravo postoji konsenzus oko čega? Oko statusa quo. Ne treba zapravo ništa mijenjati. Jer svaka je promjena opasna. Onda su smislili riječi populisti, talibani i tako dalje, gdje vi nemate uopće prostora argumentacije, nego prostora etiketiranja i zanimljive apise. Apis je isto neka vrsta pravosudnog tijela. Pazite, mi imamo u Hrvatskoj pojam nečitak potpis. Pazite, nečitak potpis. Ko pročita u indeksu mojih studenata moj potpis i kada sam to ja se sada odričem, dobro, neću ko Pero Čobanković gulit krompire, ali odričem se 300.000 svojih dnevnih dohodaka. Moj potpis je nečitak. Pobuna naroda, a to je 400.000 ljudi protiv elita. Kalifornija, Poljska, nebitno. Češka, Slovačka, nebitno. Je samo posljedica, ono što je autor kojeg sam osim Pareta spomenuo, Kristofer Laš, rekao, to je pobuna elita. To nisu elita. To su ljudi koji su se zatvorili oko sebe i cijeli svijet, ne samo Hrvatska, nemojmo biti mazohisti, jedna velika politička trgovina. Znači, velika politička trgovina. Gdje narod, bila to Kalifornija, bilo ovdje, bilo ondje, zapravo ne odlučuje ni o čemu. Od Platona preko Aristotela, elite su bile one koje su oni nazivali, pa i Pareto, vladavina najizvrsnijih. Ovo nisu elite. Ovo su oligarhije zatvorene u sebe i pobuna naroda kroz referendume o braku, kroz referendume
o birajmo zastupnike imenom i prezimenom. Pobuna naroda, koju oni nazivaju populizam. To je pobuna. Žuti prsluci nisu populizam, to je pobuna. Jer prosječni Francuz više ne može jednom tjedno pojesti picu u restoranu. I to je bijela Francuska, molim vas lijepo. To je bijela Francuska. Znam da nije korektno, to je bijela Francuska. Bilo da se radi o ovom zadnjem referendumu, mi vidimo da tu imamo jednu frontu. Ivan Vrdoljak, plin efendija. Andrej Plenković, zvan nisam tata. Kak se zove ovaj sad? Mali ovaj. Kuščević, Lovro, Faljenisus i Marija zvani, jel tako? Onda imamo ovoga malog iz SDP-a, opet se zaboravio kako se zove, elita je. Bernardić, jel tako? Sveti Bernardić od djeteta Isusa, ne? I tako. Dakle, mi vidimo tu, kad god se narod digne, u bilo kojem referendumu, dakle, ja sam namjerno spomenuo Kaliforniju prije, da ne bismo Hrvatsku sad Željka izolirali na nešto, sad političari su kod nas najgori, postkomunizam, udba, kos, bla, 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 naravno ima toga, ali mi vidimo da je svugdje reakcija na pobunu naroda, zapravo pobuna naroda, na pobunu elita koji su se zatvorile u sebe. Danas vam je izašlo izvješće, samo da kažem, jer je bio referendum o braku, Američkog društva psihologa, u kojem, moram vam reći, vi znate da je Američko društvo psihologa prije 40 godina homoseksualnost skinulo sa popisa poremećaja i bolesti. U redu, ali danas je izašlo, molim vas koji se služite engleskim, posle sa svoje žene liječnice, da to prekontroliramo, da sam ja lud, gdje se tradicionalni muškarac proglašava, dakle, tradicionalno muško, znači koji ima ženu, koji pazi na djecu, koji ovo ono, proglašava se poremećajem. Dakle, od službeno, ja sam danas poremećen čovjek. Napisat ću sad nešto u nedjelju o tome. Znači, to je danas izašlo. Dakle, homoseksualnost je normalna, ja nisam normalan. Znači, bijelac sam, hetero, i stoik sam, pazi, navidak, muškarac tradicionalno je stoik. On je stoik. Mislim, šta fali Marku Aureliju, majke? Čovjek se odrekao moći, upravljao iz osjećaja dužnosti carstvom, Sioran, on mu lijepo piše. Radi se o tom da je svijet izvrnut naopačke. Mi živimo u Orwellovskoj distopiji gdje je vladar svijeta, himna svijeta nije ale Menschen werden Brüder, svi će ljudi biti braća, nego najbolesnija pjesma u povijesti, to je Zamisli od Johna Lennona. Zamisli nema neba, doista nema, ateizam. Zamisli nema granica, drugi stih, doista nema imigranti. Ma nema ništa, svi žive samo za ovaj dan. Pjesma je prekrasna, ali ja rabim te riječi koje je vidio, one su onako estetski lijepo, umjetnički, ali ovo je vrijeme distopije gdje je narod doista sveden na statista, a u novinama svim čitate isključivo. Pogledajte kako ova u Bogovićevoj blista. Meghan Merkel, ne znam šta je danas obukla, nisam stigao pogledati, pogledat ću kad dođem kući. Ne znam isto tako što je Nives Celzijus izjavila, ali vi imate u medijima skup nebitnih istina i jako bitnih poluistina. Što se demokracije u Hrvatskoj tiče, osim što je nema, de facto je nema, imamo još jedan puno ozbiljniji fenomen, a to je da je ubojica demokracije, šef Štirija za Hrvatsku, velečasni Ivan Tolj, Plenković je ubio demokraciju, velečasni Ivan Tolj je ubio novinarstvo. Zemlja koja ne koristi europske fondove primila je od ministarstva ministrice Ostan ili ti Žalac 4 milijuna kuna Večernji list da bi pratio rad njegovog ministarstva. Drugim riječima, nije to problem. Mi o radu vlade ne znamo ništa. Svi tiskani mediji su u predstečajnim nagodbama. Vlada je ušla slovom u tisak, HRT kontrolira, privatne televizije koncesijama, jer opet politika odlučuje, i mi smo u totalnoj, ne samo demokratskoj blokadi, oligarhije, pareto, kruženje elita. Mi smo u totalnoj medijskoj blokadi. To kaže čovjek koji piše u medijima, koji je sutra spreman dobiti otkaz. Ja znam kakvi su politički pritisci i znam koliko vlada upumpava novaca u privatne medije. Zaključujem. To što imamo u Hrvatskoj nije ništa bitno drugačije u svijetu kad govorimo o kapitalizmu. To je dogovorni kapitalizam, sistem legalne korupcije o kojem je akademik Županov pisao. Dakle, Milanović je spasao brodogradilišta, ali je tamo izborna baza. Za to što je ulupano brodogradilišta mogli smo napraviti 50 Peljeških mostova. Dogovorna
ekonomija, jer je država 75% investitor i nositelj BDP-a i dogovorna demokracija. Hrvatska je kao Europa na prekretnici. 5. mjesec bit će taj dan D. Ja narod ne idealiziram. Jer isti taj narod u Kaliforniji, radim sada završen krug, je na izborima glasao za te lijeve političare koji su ih na referendumu uz pomoć suca zbombali. Razumijete? Ja ne idealiziram narod. Jer narod je lako korumpirat. Besplatni udžbenici su legalna korupcija. Svaki uhljeb je besplatna legalna korupcija. Dakle, ovo je duboko korumpiran. Dakle, kad govorimo o narodu, ne idealiziram narod. Narod kupiš lako. Jako lako ga kupiš. U Osijeku, kada gledamo Osijek, zašto je Osijek močvara? Glavaš je govorio Zagreb, vidim STV, Bog Lavonja. Dakle, Glavaš je govorio, kriv je Zagreb. Koji Zagreb? Kakav Zagreb? U Osijeku krade ko gdje stigne. SDP i HDZ su zajedno. Svi su zajedno, svi sa svima. Tu nema vizije, to je sve politička trgovina. I vidimo da ljudi koji su blizi javnoj nabavi, da voze jako dobre automobile i da tu ne treba biti ministar pravosuđa, ne treba raditi u USKOK-u, da bi se vidjelo da u Osijeku ne da nemamo demokraciju, nego oligarhiju sastavljenu, opet dogovorno, od HDZ-a, SDP-a, Laburista, ne znam gdje je taj Pecnik sada, majke ti, taj oporbenjak, ne, valjda se namirio, pa šuti, ne, u gradskoj kavani, dobro, pa HNS je tu, pa ovo, pa ono. Dakle, ono što nam treba, dakle, ne referendum, nego treba osvojiti vlast. Koja je to politička snaga, ne znam. Od referenduma nema ništa, jer suci su ti koji će, poput Kuščevića, uglavnom imati problem sa dioptrijom, koji će imati i druge probleme, i ono što treba od Europskog parlamenta, referendumi su jako bitni kao sredstvo pritiska. Nemoj me Željka krivo shvatiti, molim te. Kao sredstvo pritiska, ali ono što treba svakako politička snaga koja će osvojiti vlast i kao u Poljskoj, gdje sam počeo i završavam, maknuti suce. Svi ćemo prodisati. Hvala lijepo.